nestao čovjek, gdje se skrivao iz vagona godina, na tračnice ispao. Gleda gdje su znakovi, kojim putem krenuti. Može li ko reći gdje je put ka sreći? Samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami, samo stoji na svjetlu. Zahvaljujem svim ovim krasnim ljudima, nisu svi ovdje, ima ih još koji su pomogli da rezultat bude ovakav kakav jest. I na kraju sačekajmo ipak službene rezultate, sačekajmo ih, a ja ovdje koristim priliku da sve naše građane pozovem u Savez za pravednu i bolju Hrvatsku. Hvala vam lijepo. Sunca nema i misliš da je kraj, da možeš nešto promijeniti, možeš biti taj. Zato odluči da nas i samo to zna, i zato digni glas. 32,44%. Rezultati ovih današnjih izbora pokazuju da je pravda pobjedila. Pobjedili smo dalje. Hrvatska je danas bila u prilici da bira između pravde i nepravde, da bira između zakona i bezakonja, da bira između jednakih šansi za sve naše građane i privilegija kaste koja je kroz razne pretvorbe i privatizacije preuzela ekonomsku i političku moć. Bila je u prilici birati, kako kažem, između svjetla i tame, izabrala je svjetlo, a ja sam siguran da će svjetlo izabrati i 10. siječnja.